Aida Hadžigrahić je doktorica medicine i radi na klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli, a pored medicine veliki je zaljubljenik u modu. Ovo jutro doktorica je sa nama. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Prije svega ja bih pozdravila sve vaše gledaoce i zahvalila bi vam se na poziv. Evo, kao što sam kazala, pored medicine veliki ste i zaljubljenik u modu, ali o tome ćemo nešto poslije. Prvo ćemo se malo dotaći vašeg rada na klinici za dječje bolesti. Evo, kažite nam razlog zbog kojeg ste odabrali baš ovo zanimanje. Pa nekako već od malih nogu, osnovne škole, srednje škole, imala sam afinitet prema tome. Kroz učenje, predmete, druženja, igru, uvijek sam iskazivala ljubav prema medicini. Tako da je to bila neka konačna odluka i kada sam fakultet upisivala. I eto, jednostavno mislim da je to najhumanije zanimanje. Da li rad sa pedijatrijskom populacijom znači i zapravo veću odgovornost? Ja sam nekoliko godina radila i sa odraslima, tako da u suštini mogu povući jednu paralelu. Odgovornost je i sa odraslima i sa djecom. Međutim, kada su u pitanju mlađi pacijenti, vi ne možete uvijek dobiti anamnestičke podatke od male populacije, tako da uvijek je šira i paleta dijagnostike i nalaza koje radimo, tako da nekad duže i traje sam put do konačne dijagnoze. Pa možda u tom smislu da jeste veća odgovornost i onako gledajući općenito, djeca su uvijek svima nama tako draga i mila i uvijek se bojimo za njihovo zdravstveno stanje. Evo, moram vas pitati, kako izgleda jedan dan zapravo na klinici za dječje bolesti? Vjerujemo da nije lagano. Pa, ko voli posao, taj što radi, ne doživljava ništa tako teško. Međutim, moramo biti realni i shvatiti činjenicu da je to jako ozbiljna profesija u kojoj, dakle, dolaze teški slučajevi u kojima moramo, dakle, svrsishodno i brzo reagovati. Mi imamo svoju organizaciju, funkcionišemo po rasporedu, imamo prijemne ambulante, specijalističke ambulante, tako da svaki dan svi mi imamo svoje zadatke u sklopu radnog vremena. Evo, kada je u pitanju empatija, koliko zapravo ona igra ulogu u svemu tome? Pa veliku ulogu igra empatija u smislu da vi možete da razumijete nečije emocije, nečije zdravstveno stanje, tako da ćete nekako i reagovati na bolji način i donijeti bolju odluku. Jako je bitno. Jako je bitno da se suosjećate sa pacijentima, u ovom slučaju i roditeljima, i da do kraja razumijete samu problematiku zbog kojih je pacijent tu. Evo, svakako kazali ste i roditelji su tu. Koliko je važno biti podrška i roditeljima? Jako je važna podrška u smislu da vi i slušate i radite svoj dio posla, tako da jednostavno ako razumijete ono što vam govori pacijent, u ovom slučaju roditelj, već ste na pola puta, znači riješili ste nešto zbog čega su pacijenti i došli tu. Dakle, mora biti ta dobra komunikacija, interakcija, tako da se vjerovatno ishod bolje na kraju vidi nego kada to ne postoji. Svakako. Na početku sam kazala da pored medicine ste i veliki zaljubljenik u modu. Pa evo, kažete nam kako uspijete radne obaveze i slobodno vrijeme da uskladite. Neki savjeti za mlade, pa neću samo reći mlade djevojke, nego i žene. Pa jako je teško uskladiti svoje radne obaveze i slobodno vrijeme kada ste preopterećeni, međutim uz veliku podršku kako u kolektivu u kojem radim, tako i od porodice, to se uvijek nekako složi u najboljem mogućem redu, tako da i poslije radnog vremena tu postoji vrijeme za neke slobodne aktivnosti, za hobije, za nešto što i vama pričinjava zadovoljstvo i kako ispunite zapravo dan nakon svog radnog vremena. Što se tiče savjeta, mislim da je dobra organizacija pola riješenog posla i uvijek funkcioniše. Funkcioniše kada imate neki raspored po kojem vi obavljate svoje zadatke i ako nešto dovoljno volite, to ćete sa lakoćom i riješiti. Evo, spomenula sam modu, pa moramo otkriti gledateljicama o čemu je zapravo riječ.
Pa moda kao moda, to uvijek vežu ljudi da neko prati izričito neke trendove, boje, modele. Međutim, što se mene tiče, ja zaista najviše volim da sam u onome što mi je udobno, u čemu se lijepo osjećam, da je to nešto prema onome kako se zapravo ja, moje neko unutarnje stanje, da oslikava i moj izgled i moja odjeća, tako da u tom smislu jednostavno da na svom licu i svojom odjećom pokažete neko svoje raspoloženje. Svakako znamo da je jedna odjeća kada smo na poslu, jedna kada smo van, pa evo kako sve to uskladiti? Pa na poslu imamo svoje uniforme u kojima smo službeni, dakle u kojima radimo, već kada imamo svoje slobodno vrijeme, malo smo kreativni, dakle damo si oduška i jednostavno radimo stvari one koje nas ispunjavaju i eto pričinjavaju nas sretnima, zadovoljnima, nasmijanima, što je najvažnije. Evo kada kažemo doktor medicine, zapravo mnogi to vide samo kao doktora, znači niko ne zamišlja vas kako vi živite van klinike, što vjerujem da vama i predstavlja možda nekada neki problem. Pa, jedan vid ozbiljnosti morate uvijek da imate sa sobom, da li bili u klinici, na radnom mjestu, bilo kojem, tako isto i kad ste van radnog mjesta jer srećete svoje pacijente i pratnju i sve, tako da morate voditi računa i o svom nekom vanjskom izgledu, vanjštini, ponašanju, tako da sve je to usko povezano. Morate biti profesionalni u svakom smislu. Evo, koliko zapravo žene trebaju posvećivati sebi njegi? Pa mislim da je jako bitno to očuvanje i mentalnog i fizičkog zdravlja i posvećivanje, dakle, pažnje zdravlju i kose i kože i sve da bi, dakle, u globalu imali i fizičko i mentalno zdravlje na nivou, da bi se osjećali lijepo, zadovoljno, da bi zapravo funkcionisali i efektivno zapravo i djelovali. Znamo da užurbano živimo svi. Da. Mnogo vremena provodimo na poslu, tu su i privatne obaveze i ne stižemo baš sve. Kako sve uspjeti tu stići? Posvijetiti se hobiju, sportu? Kažem vam, najbolje od svega je kad imate neku organizaciju, neki raspored koji pratite i poslije teškog i napornog radnog dana vi pronalazite neki put u kojem se odmarate, relaksirate. Ja konkretno volim prirodu, volim muziku. Dugo godina prije ove profesije bavila sam se i sportom i nekim aktivnostima koje su me zapravo relaksirale i opuštale, tako da i sada je ostao taj djelić u kojem nađem svoje slobodno vrijeme i usmjerim se baš u tome pravcu. Što znači da trebamo svi posvijetiti sebi vrijeme? Tako je. Tako je, svom mentalnom i fizičkom zdravlju, to je na prvom mjestu, jer jedno bez drugog ne ide i moramo pronaći neke načine da funkcionišemo ispravno i da smo zadovoljni i profesionalno i u slobodnom vremenu i u okruženju inače u kojem jesmo. I svakako za kraj moram vas pitati šta biste to još podijelili sa svim gledateljima, gledateljicama, neke savjete? Što se tiče savjeta, najvažnija je briga o svom zdravlju. Dakle, dobra, adekvatna ishrana, higijena i taj moment, dakle, kada imamo to slobodno vrijeme da se opustimo, odmorimo da bi mogli svaki naredni dan na poslu funkcionisati i adekvatno reagovati. A i da, hvala vam mnogo što ste bili naš gost ovoga jutra i što ste podijelili korisne savjete. Hvala vam. Hvala puno i eto još jednom vam se zahvaljujem na poziv. Hvala vama.